Pa mi očekujemo da se informira u Saboru, međutim ono što nas interesira, kad će hrvatski avioni čuvati hrvatsko nebo? Zbog čega se to toliko prolongira? Zbog čega rastu troškovi oko nabavke Rafala? To je isto jedno pitanje. Zbog čega se uopće ušlo u transakciju s Francuzima kad smo mogli kod Amerikanaca dobiti te avione? A nitko ne postavlja pitanje da će možda i to pitanje završiti na arbitraži, jer su u Nacionalnom vijeću za odabir aviona sjedili osobe koje imaju francusko državljanstvo. Govorim o Markiću i govorim o Frki Petešiću. Nijedan od članova koji su sjedili u tom odboru nisu imali niti izraelsko, niti američko, niti švedsko državljanstvo. Dakle, to su ozbiljna pitanja. Tu nije sad pitanje gdje će naše nebo čuvati tuđi avioni, nego kada ćemo mi doći u situaciju, a povezano je s vašim prethodnim pitanjem, da će naše nebo čuvati hrvatski avioni, da će naš suverenitet čuvati hrvatska vojska i da će naš suverenitet čuvati naša obavještajna zajednica koja je isto na koljenima jer se predsjednik i premijer ne mogu dogovoriti oko ključnih ljudi i da ne promišljamo u situaciji da se recimo u Bosni i Hercegovini događaju čudnovate situacije, da rastu čelije iranske, i to su obavještani podaci sa svih strana, da je problem islamske države, da se gura građanska Bosna i Hercegovina, a s druge strane se u Sarajevu viče Allahu Ekber, a da uopće nitko ne govori o tim stvarima, a važni su za nacionalnu sigurnost Republike Hrvatske. Da to vide ostale zemlje na Bliskom istoku, a da mi to ne vidimo i da ne radimo na tom problemu. Dakle, ministar obrane kao takav bi im se morao pozabaviti sa puno više pitanja i zbog čega je recimo stanje u hrvatskoj vojsci tako kako jest. U smislu opreme koje imaju. Pitanje je da li stvarno imamo metaka koliko imamo i koliko bi mi bili spremni recimo da se, ne daj Bože, nešto dogodi na ovom dijelu svijeta, a to nije isključeno.